Jesam li ja broj 12? Vidite li dobro ovaj promotivni letak? Ako ga ne vidite, možete ga dobiti. Naime, sve to pitamo vas u sklopu svjetskog dana hepatitisa 19. svibnja. Prvi u istinu globalni svjetski dan hepatitisa obilježava istovremeno, vjerovali li ne, više od 200 udruga pacijenata u 55 država na šest kontinenata. Koordinator akcije u Hrvatskoj pod pokroviteljstvom naravno ministarstva jest Hepatos, predsjednica Tanja Rejić. Dobro nam došli, uvijek mi je zadovoljstvo vidjeti vas ovdje u studiju. Da me je uvijek zadovoljstvo gostovati kod vas. Eto, ugodno s korisnim. Kaže, testirajte se, provjerite, jeste li broj 12 akcija jedna od mnogih. Tako je. E, definitivno, vi ste Marina javili, ovo je prvi u istinu globalni svjetski dan. Do sada je to bilo obilježavano prvi listok, listopada na, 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 na nivou Europe. No, međutim, eh, shvatilo se da jedino ukoliko se svi kontinenti, odnosno pacijenti za svih kontinenta udruže, odnosno udružimo, imat ćemo šansu da nešto podstignemo kod donositelja odluka, odnosno da to nam je način da, da, da prisilimo vlade eh, i, i da, da dođe do nekakve političke volje da se ovaj problem koji je na nivou jednakom kao i HIV, tuberkuloza i malarija, da se njemu malo eh, više pažnje pridoda jer do sad iz nerazjašnjenih razloga, to je na neki način ipak bio zanemarivan. Tih ubojica i pravi je i termin koji se rekli prisiljavanje vlade, ali do tih pritisaka ili prije tih pritisaka, kakav je tanjo broj oboljelih ili u porastu? Pa, broj oboljelih... Najveći problem što i kod nas pa i u Europi, pa tako i u svijetu mi nemamo pravih podataka. I uh, skupljanje podataka je nešto što od nas traži i Svjetska zdravstvena organizacija i Europska komisija uh, i Centri za uh, kontrolu i prevenciju bolesti. Uh, mi možemo sada govoriti samo o nekakvim uh, prevalencijama. Za Hrvatsku to ostaje ona brojka koju imamo od st jedne studije epidemiološka od prije četiri godine, uh, to je dakle brojka otprilike prilike 45 do 60 tisuća hrvatskih građana sa behepatit i oko 60-63 tisuće sa kroničnim C hepatitisom. U svijetu to je pola, miljo, pola miliona ljudi, vi ste sami rekli pardon, 500 miliona ljudi, malo sam se zbunila. U svakom slučaju svaki 12. stanovnik planeta Zemlje, a svaki treći stanovnik planeta Zemlje bio u kontaktu sa, jednom, sa jednim ili oba virusa. Iz s pravom, Tanja, pritisak na vladu, zahtjevi prema vladi 12. Koji Tako su najznačajniji? Je. Šest nam je zajedničkih, internacionalnih, u svim državama će ići uh -huh. isti. A to su, znači, moraju se postaviti jasni i mjerljivi ciljevi za više za više radnji dakle tražimo da se, da se počne vršiti nadzor nad tim kroničnim virusnim hepatitisima uh -huh. da se imenuje imenom i prezimenom osoba koja će voditi nacionalnu strategiju da se naprave jasni mjerljivi ciljevi za screening dakle promoviranje screeninga je nešto što smo žestoko krenuli u to na nivou europe uh -huh. a i u hrvatskoj i naravno na, na, na našoj nacionalnoj razini svaka dakle od udruga članica na nacionalnoj razini sastavlja svojih šest pitanja i mi smo isto tako to naravno tražimo veću dostupnost liječenja i izradu nacionalne strategije koja je već krenula, krenulo je, nadamo se da ćemo imati do kraja godine. Tražimo naravno da se osiguraju financijska sredstva mi jesmo zaista puno, puno dobili, puno, puno se toga učinilo u Hrvatskoj. Eto, pamtite i vi, naše prije pet godina kada smo prvi put gostovali, prošle smo godine. Puno se toga napravilo, puno, ali bez sumnje, ali treba ima treba još, još, puno, jer ima kad još. je bolest u pitanju, nikad zapravo Tanja nije ni dovoljno. I zato, poštovani gledatelji, testirajte se, nemojte biti onaj broj 12. Tanja, hvala lijepa vama, puno uspjeha u druzi, zapravo puno uspjeha cijelom društvu i vladi da pritisku koji ćete napraviti bez usumnje, snažan da popusti, jer to i treba. baucheniti. Khvala vam nalyepshe. Khvala vam. Av